Na početku pozvat ću još jednom na prekid vatre i zaključenje mira u Ukrajini. Moj interes je onaj hrvatskih građana i zanima me gdje završava ta pomoć koja ide prema vladi Zelenskog. I prije ovog rata brojna sredstva su otišla tamo, ali prema nalazima Revizorskog suda ne znamo za što je točno potrošeno. Ove godine, 2022. Zapad je dao 90 do 100 milijardi dolara pomoći Ukrajini, što je 1 do 2 godišnja vojna proračuna države Rusije. Unatoč velikoj pomoći situacija u Ukrajini je jako loša i sve gora. Oko 50% energetske infrastrukture je uništeno, uključujući brojne elektrane. Prema WHO, još 2 do 3 milijuna ljudi će napustiti Ukrajinu zbog velikih hladnoća koje dolaze. 60% ukrajinskog proračuna za 2022. dolazi iz stranih donacija. Čemu se narod Ukrajine u takvoj situaciji uopće može nadati? Vrijeme je da Ukrajina počne razgovarati o miru. A na to ih je pred par dana pozvao čak i Pentagon. I na sve ovo sada imamo ovaj prijedlog zaduženja na međunarodnom tržištu naših građana za još 18 milijardi eura ili 1,5 milijardu mjesečno za krpanje proračuna Ukrajine. Kako to objasniti recimo našim hrvatskim građanima kada Hrvatska pogođena sa 2 potresa nije obnovila niti 3 kuće svojim građanima koje još u sve to muči inflacija?